Mali policajci ozbiljno su shvatili posao i sudionicima u prometu, svaki u svojoj smjeni, ukazivali na uočene nepravilnosti i kako se trebaju ponašati. A na naš upit kako su se obratili vozačima i kako sudionici u prometu inače voze na našim prometnicama, odgovaraju. Pa zavisi kako ko. Neki su oprezni i neki malo ne, ali eto. Dobar dan, mogu li vam vidjeti dokumente i morate se svezati i tako. Jedini prekršaj danas bio je nevezanje pojasa, no budući da je riječ o preventivnoj akciji, vozači su prošli samo s opomenom, a za akciju imaju samo riječi hvale. Podržavamo, odlična je akcija i da mladi vide I da ljudi koji voze da uspore i da pripaze na djecu, pogotovo tu gdje je škola i to je sve. Pa mislim da je jako dobra ideja da vozači isto trebaju obratiti pozornost na školarce, jer stvarno danas se svakako vozi, a pogotovo kod škola treba biti oprezan. 15. je ovo godina kako Livanjski automoto klub odrađuje akciju u suradnji s policijom, a evidentno je i da je polučila određene rezultate. I od kada provodimo akciju nismo zabilježili ni jedan smrtni slučaj djeteta da je stradalo u prometu. Znači, ipak ova naša aktivnost ili naš mali doprinos da ploda. A sličnih prometno-preventivnih akcija trebalo bi biti i više, budući da je na prometnicama Županije 10 u prvih 8 mjeseci ove godine evidentirano 589 prometnih nezgoda, 47 više nego u istom razdoblju prošle godine. Što se tiče ostalih pokazatelja, ako gledamo evo broj smrtno stradalih osoba, ove godine imamo 5 osoba koje je smrtno stradalo u prometu. Prošle godine smo za taj isti period imali 4 osobe. Tome treba dodati i 142 povrijeđene osobe, među kojima je bilo i djece. Ove godine, znači za prvih 8 mjeseci, imali 13 djece koje su zadobilo što teže što lake tjelesne ozljede. Najčešći uzrok prometnih nezgoda i dalje su neprilagođena brzina i upravljanje vozilom u alkoholiziranom stanju, dok je na trećem mjestu korištenje mobitela za vrijeme vožnje.